Ono čega su se svi pribojavali na kraju se obistinilo. Konstantin Stjepić pronađen je danas na Majevici, nažalost mrtav. Danas oko 11 časova i 30 minuta na lokaciji sela Potok, zasek Jurušević, nadaleko od kuće 1 km, u vrlo nepristupačnom terenu, pronađeno je beživotno tijelo dječaka. Ono je identifikovano od strane njegovih roditelja, radi se o dječaku čiji je nestanak prijavljen 7. marta ove godine, 10-godišnjim Konstantinu Stjepiću. Tijelo dječaka pronašao je njegov tetak. Iako su spasioci nekoliko puta pretražili ovaj teren, tek danas je uočeno tijelo nesrećnog dječaka. Neophodno je bilo prići veoma blizu kako bi se uočilo tijelo zbog nepristupačnosti terena. Pretpostavlja se da je smrt nastupila istog dana kada je nestao. Izjavljujem saučešće porodici dječaka, znači danas u mjesnoj zajednici Lopare, u Potoku, na Koti Vis je pronađeno beživotno tijelo malog dječaka. Obzirom na lokaciju na kojoj se nalazi dječak, bilo ga je teško uočiti, jednostavno iz neposredne blizine je bilo potrebno prići, znači i uočiti ga, tako da vjerujem da su i od ljudi koji su pretraživali taj teren neki prolazili tim putem, ali zaista je lokacija jako strma i neko šipražije u blizini jednog repetitora. Ovo je bila jedna potraga zapamćena, ja mislim, u Bosni i Hercegovini. Radilo je sigurno oko 6.000 ljudi cijelih dana ovih, 6 dana. Znači, znate sve ko je bio uključen, da ne ponavljam. Mještani su bili uključeni, glavno je, potraga je trajala stvarno da se nađe dijete. Nažalost, vidimo koji je ishod, dijete je mrtvo. Tijelo je nakon identifikacije prebačeno na patologiju u Bijeljinu, gdje će se najvjerovatnije obaviti obdukcija. Podsjećamo, dječak je nestao 7. marta, a u najvećoj potrazi do sada učestvovalo je oko 400 stručnjaka i civila uz upotrebu savremene tehnike. Teren su svakodnevno pretraživali pripadnici policije Republike Srpske i civilne zaštite, oružanih snaga Bosne i Hercegovine, članovi spasilačkih i gorskih službi, te lovci i mještani.